Sanjala je Danku, živa je. Suludo je da to zna otac osumnjičenog za ubistvo, a ne majka devojčice. U pismu koje je navodno dobio Radoslav Dragijević, piše da je Danka navodno živa, ali i u kome su navedene tablice automobila kojim je, prema sadržaju tog pisma, oteta dvogodišnja devojčica. Ivana Ilić, majka ubijene devojčice Danke Ilić, dva oglasila se za Republiku nakon što je naš portal ekskluzivno objavio pismo koje je navodno dobio Radoslav Dragijević, 73, otac Deana Dragijevića, 50, jednog od optuženih za ubistvo deteta, a u kome se tvrdi da je devojčica živa. Kako navodi Ivana to pismo prema njenim saznanjima, šalje izvesna vidovnjakinja koja uporno izbegava kontakt sa majkom Danke Ilić. To pismo mu je poslala Narcisa Naca Anđelković, koja navodno sanja i njeni snovi se ostvaruju. Ona tvrdi da je vidovita. Sa dotičnom Narcisom sve vreme pokušavam da stupim u kontakt. Poslala sam joj zahtev za prijateljstvo na Facebooku, ali ga još nije prihvatila, uporno izbegava kontakt. Počinje priču za Republiku Ivana Ilić. Evo, javila sam se i šta sada? pomenuta vidovnjakinja, kako objašnjava majka male Danke, ispod jedne svoje objave napisala je u komentaru da joj je Ivana poslala zahtev za prijateljstvo. Napisala je da joj se javila Dankina mama i da joj je poslala zahtev za prijateljstvo zbog te objave. Nisam joj poslala zahtev zbog te objave, već nevezano za nju. U jednom od komentara čak je napisala, ako se javi Dankina majka u inbox, dogodit će se nešto loše. Odmah sam joj poslala poruku u inbox, evo javila sam se, i šta sada? Nikakav odgovor na to nisam dobila. Dotično je sam i slala poruke na Messenger, zvala je. Ne javlja se, ne odgovara na poruke, ne prihvata zahtev za prijateljstvo, kaže Ivana Ilić. Dotična vidovnjakinja joj je i pretila, ali kada je Ivana pokušala sa njom da stupi u kontakt, Uporno je izbegavala. Suludo je da šalje pisma ocu optuženog za ubistvo, a ne meni čije je dete ubijeno, tvrdi naša sagovornica. Majka male Danke prokomentarisala je da ta vidovnjakinja objavljuje nebuloze. Prošlo je toliko vremena i ništa novo u vezi sa Dankom nema. Bukvalno znam ono što vi novinari objavite. Niko iz policije mi ništa novo nije rekao razumem da vode istragu i ne mogu da otkrivaju svoja saznanja, zaključuje Ivana Ilić.